Narodni običaji u distriktu Brčko su nešto čime se doista možemo pohvaliti. Svaki narod ima ponešto što mu je u tradiciji i čime se ponosi, a ti običaji se prenose s koljena na koljeno. U brčanskom naselju Lović upriličeni su tradicionalni dani Svetog Ilije, vjerska ali i kulturno-sportska manifestacija koja slavi Svetog Iliju. Hrvati u Bosni i Hercegovini slave ga kao zaštitnika Bosne i Hercegovine. Korijeni toga sežu iz vremena kada je biskup fra Pavao Dragičević tražio od Svete stolice da se Sveti Ilija slavi kao zaštitnik Bosanskog kraljevstva. Sveta stolica je udovoljila njegovom zahtjevu. Dokument kojim je to odobrila objavila je 26. augusta 1752. godine. Prema mišljenju biskupa doktora monsignora Mile Bogovića, razlog papinskog odobrenja je taj što Svetog Iliju štuju i pravoslavci i muslimani. Štovanje Svetog Ilije je rašireno i kod Hrvata našeg kraja, koga uveliko slave već stoljećima. Tako je bilo i ove godine u Brčanskom Uloviću, gdje su tradicionalnim sadržajima obilježeni dani Svetog Ilije. Za početak, kako i vjera i običaj nalažu, položeni su vijenci na mjesno groblje. Dan kasnije otvoren je nogometni turnir koji se u čast Svetog Ilije svake godine održava uoči Ilina, a posebno impozantno i atraktivno je lilanje uoči Ilina, u čemu posebno uživa mladež. Brojni mještani su prisutni, da naravno mještani naši su oduševljeni, drago im je što eto, sve se to izdešavalo, drago im je što je to prešlo u tradiciju, što to nije jedan puta pa nikad više, nego to je tradicionalno 5-6 godina, tako da svi su tu, svi nam daju potpunu podršku, svi su uz nas, svi se bore da nešto pomognu, tako da smo stvarno uspjeli u... Mještani, ali i organizatori trude se da ovu njihovu svečanost otvori neko sa vrha vlasti. Tako je bilo i ove godine, te je gradonačelnik distrikta Brčko zajedno sa mladima palio ilindansku lilu. To je tradicija od pamti vijeka i to je nešto što je pozitivno da ovo selo baštini tu tradiciju, da štiti od zaborava i prenosi generacijama koje dolaze. Svako mjesto, svaki narod mora čuvati do svojih običaja, kulture, tradicije i evo to upravo ovdje u Loviću imamo dulji niz godina, što je pohvalno i što treba podržati i u budućnosti. Večera smo se skupili na Ilin dan, na Ilino, koje je tradicija u ovom selu. Evo igrom slučaja da je moja majka pokojna iz ovog sela i ja kao dijete sam na ovakvim manifestacijama, prilikama vjerskim sam sudjelovao i lilao se. Evo večeras kao predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak, podružnica Brčko, koja je i suorganizator ovih događanja u okviru Savskog cvijeta. Večera sam ovdje i drago mi je na ovoj vatri, pored ove vatre ilindanske, po kojoj su djeca palila lile i lilala se. I baš se osjećam, vraća me ovo u dane prije 50 godina mene. I dobro je ovu tradiciju, ovo je postala tradicija i to treba gajiti i treba očuvati kao kulturnu i vjersku. Kultura i vjera se prožimaju, sigurno jedno bez drugog ne ide. Evo tako i ovo večerašnje večer na Ilino. I to je zapravo prava odlika nečega što se zove tradicionalno. Pardon. I prenosi se s koljena na koljeno. Ja sam vam već rekao, prije 50 godina na ovom istom mjestu ili tu negdje u blizini sam se lilao i ja, samo ne tako modernim lilama kao što su sad. Mi smo gumene opanke rezali, sa slamom miješali, pa je tu bilo svega i svašta. Ali tradicija je tradicija i to neka se čuva. Bez obzira u ovom mjestu katolička, u drugom druga. To je bogatstvo kulture
međunacionalne, međureligijske i sve te kulture su naše zapravo zajedničko bogatstvo. Štovanje Svetog Ilije je dosta rašireno u karmeličanskom redu te u slavenskim zemljama gdje ga se još naziva i Svetim Ilijom Gromovnikom. U slavenskim narodnim vjerovanjima Sveti Ilija zapovjeda gromovima i kišom. Prema starohrvatskoj legendi, Sveti Ilija Gromovnik vozi kola po oblacima zbog čega dolazi do grmljavine.